Prije 15 minuta sam čuo izjavu predsjednika Vlade Plenkovića, a prije nekih 7-8 minuta sam čuo jednaku monstruoznu izjavu gospodina Reinera u Saboru na koju smo pozvali se na povredu Poslovnika, a to je, ja bih to rekao da je to na razini Aleksandra Vučića i te vrste prizemne patetike i moralnog lešinarenja, a to je da je oporba iskoristila činjenicu da je jedan zastupnik saborske većine bolestan pa nije u stanju glasovati i biti prisutan, pa da smo zato rušili kvorum. Mogu izraziti samo gnušanje nad takvim stavom, nismo imali nikakvih informacija, zastupniku Tuđmanu želimo brz oporavak, a osnovni danas problem je bio što su se stekli svi poslovnički uvjeti da se taj zakon kojeg su nota bene stavili u 10:30 navečer pa se raspravljalo do sitnih noćnih sati, svi uvjeti su postojali da se on danas stavi na glasovanje, oni su procijenili da nemaju većinu. Dakle, vijest glavna danas je da Andrej Plenković više nema većinu u Hrvatskom saboru. Imaju interne probleme, signale je slao HSLS da su oni spremni podržati ovaj zakon. A sada se vade, dakle, tom vrstom, nemam druge riječi nego moralnog lešinarenja Vučićevskog tipa i s druge strane kao evo oporba je neozbiljna jer nije htjela ostati glasovati za isključivi gospodarski pojas ili za zakon o obnovi. Ja ću samo istaknuti, mi smo svi tu u Saboru, neka vrate izglasavanje zakona o Hrvatskoj gospodarskoj komori, svi ćemo se vratiti s kvorumom pa ćemo glasati o svemu. A ovo što oni rade je suspenzija demokracije. Vidjeli smo predsjednik Sabora Jandroković da se potpuno pogubio i da umjesto da radi svoj posao, to je da predsjeda sjednicom i formalno upravlja razgovorom kako se ne bi stvarala konfuzija, da on sebi daje diktatorske ovlasti, eksplicitno govori zakon će biti kad ja kažem stavit će se na dnevni red. To je nešto na što ne pristajemo i želimo jasno reći da je HDZ danas pokazao da mu je važnije njegovih 100-tinjak uhljeba u Hrvatskoj gospodarskoj komori nego interesi i hrvatskih poduzetnika i hrvatskih radnika i isključivog gospodarskog pojasa.